Nakon što je prije gotovo 4 godine crni kliš polomljen, ukraden i nikad pronađen, ponovo je našao svoje mjesto u Strossmayerovoj ulici. Za ponovno postavljanje križa najzaslužniji su bračni par Nada i Mijo Božić, župljani Župe Gospe Brze Pomoći. Na vlastitu inicijativu i u dogovoru sa župnikom Lenićem, od srca su darovali župi repliku križa na trajni spomen povijesnog simbola grada. Samom inicijativom, što je meni posebno drago kao župniku, naših sugrađana, odnosno supružnika Mije i Nade Božić, koji žive ondje u blizini, a i sigurno i to su i drugi željeli i nekako interesirali se, evo, postavljen je ponovno na to mjesto taj znamen naše kršćanske vjere, Kristov križ. Radostan događaj ponovnog postavljanja križa održan je na Veliku srijedu, 16. travnja, a zadovoljstvo župljana i slavonsko-brodskog dekana bila je neizmjerna. Kada su vjernici išli iz okolnih sela na misu u župnu crkvu, tu su se sabrali kod Crnoga križa pa su išli dalje. Ili različita druga neka okupljanja kod Crnoga križa je bilo. Tu su se sakupili i tako dalje. Sigurno da bi etnolozi i drugi mogli pričati o drugim detaljima što je sve to bivalo i kod toga mjesta. Tako da je to mjesto nekako povijesno znakovito za naš grad. Prisutnost Kristova križa na javnom mjestu, napose u sredini koja se deklarira kršćanskom, ima višestruko značenje. Između ostalog, križ sažima u sebi ispovijest vjere i zahvalnosti, svjedoči kršćanske korijene i tradiciju, te ostaje mjestom sabiranja snage i nadahnuća. Sigurno da će uvijek u toj vrevi grada koja se zbiva i tamo oko Crnoga križa i prolazci uvijek biti, rekao bih, jedno mjesto gdje barem na trenutak ćemo si posvijestiti i tko smo, a isto tako da smo i potrebni pogleda onoga od ozgora, to jest Božjega Isusova, i da smo potrebni njegova blagoslova, da će možda i onaj znak križa koji ćemo nekad na brzinu na sebi načiniti kada prolazimo pored Crnoga križa, zapravo biti naša molitva i naše povjeravanje poput Isusa Ocu Nebeskom u svim stvarnostima našega života koji živimo u ovom gradu. U nadi da će novo postavljeni križ, kako i dekan Lenić reče, u gradskoj vremi biti mjesto za tihu, kratku molitvu, kojom svjedočimo da s Kristom kao suputnikom koračamo kroz život, želimo mu mnogo sigurnih godina bez oštećivanja.